Dame i gospodo, nešto malo više o sljedećim organizacijama gradskih četvrti reći će nam sljedeći panelisti. Stoga molim da mi se pridruže predsjednik gradske četvrti Črnomerec, gospodin Ivan Matijević. Gdje god. Predstavnik gradske četvrti Donji grad, gospodin Ante Barišić. Predsjednik gradske četvrti Gornji grad Medveščak, gospodin Luka Bogdan. Prijeđimo na predsjednika gradske četvrti Maksimir, gospodin Stanko Gačić. I posljednji, predsjednik gradske četvrti Podsljeme, gospodin Pero Semren. Također pozivam i svoju kolegicu da mi se pridruži, Ines Papeš, izvolite. Hvala Antonela. Slijedi nam panel usmjeren na problematiku i postignuća gradskih četvrti grada Zagreba. Želim vam svima dobro večer. Dobro večer svima. Gospodine Matijeviću, nakon 8 godina na Črnomercu je u vijeću gradske četvrti na vlast došao Možemo. Kako ste zadovoljni sa stanjem komunalne infrastrukture na Črnomercu i komunikacijom s gradskom razinom? Ines, hvala lijepa na pitanju, ali prije odgovora ja želim zaželiti dobrodošlicu i dobro večer na Črnomerec. Dobrodošli u kvart predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, sadašnjeg predsjednika, a i budućeg predsjednika u trećem uzastopnom mandatu na čelu Vlade Republike Hrvatske. Sad ću se vratiti na pitanje. Znači, mislim da smo dovoljno vidjeli u filmu. Što se tiče gradske četvrte Črnomerec, svjedoci smo na Črnomercu totalne bezidejnosti, totalne nesposobnosti vijećnika platforme Možemo u vijeću gradske četvrti. A ono što je najtragičnije od svega toga, to je da nikad niža razina nije bila izvođenja i rješenja malih komunalnih akcija i rješavanje komunalnih problema građanima na Črnomercu. Još jedan podatak koji mislim da je frapirajući je taj da vijeće gradske četvrti na Črnomercu svake godine vraća sredstva u proračun grada Zagreba. Što je tragično, jer to dovoljno govori o njihovoj bezidejnosti, pod navodnicima kreativnosti i sposobnosti da ponude građanima Črnomerca nekakve konkretne projekte. Moram napomenuti još jednu stvar, a to je da imamo na Črnomercu, nažalost, neka se niko ne uredi, građane drugog reda, a to govorim zašto? Zato jer pojedini dijelovi Črnomerca nisu spojeni na vodovodnu i kanalizacijsku mrežu. Tako da mislim da je to veliki problem i smatram da ova trenutna vlast koja je u gradu Zagrebu i koja obnaša vlast na Črnomercu je pokazala koliko ne može i koliko je nesposobna. Ono što želim još na kraju reći, jer nemam previše vremena, jedini spas za naš grad Zagreb je vlada na čelu s Andrejom Plenkovićem, koja usprkos ovoj bezidejnosti Možemo na Črnomercu ulaže u strukture, znači u zdravstveni sustav. Vidjeli smo na filmu Bolnicu sestara Milosrdnice, gdje imamo znači 10 zgrada koja se obnavljaju plus 2 grade. Tako da to je jedina svjetla točka, nažalost, na Črnomercu, ali zahvaljujući vladi i premijeru Andreju Plenkoviću. Na kraju, još jednom vam se svima zahvaljujem i nakon pobjeda na ovim izborima koji nas čekaju u ovoj godini, mislim da nas ima dovoljno da napokon skinemo ovu vlast i da preuzmemo upravljanje gradom Zagrebom, jer imamo i ljude, imamo projekte i sposobni smo za to. Hvala lijepa! Hvala vam. Gospodine Semren, Podsljeme je jedna od utvrda HDZ-a u gradu Zagrebu. Koliko često uspijevate s razine vijeća i mjesnih odbora komunicirati s građanima i na koje projekte ste se u svom mandatu fokusirali? Evo, prije svega htio bi svojim članicama i članovima Hrvatske demokratske zajednice iz Podsljemena
kao i članicama i članovima Hrvatske demokratske zajednice iz moja prijateljska četiri područja odbora današnje organizacije Gradske četvrti, čestitati nam svima nama 34. rođendan. Hvala svim drugim članicama i članovima koji su došli obilježiti ovu manifestaciju i hvala gospodinu premijeru Andreju Plenkoviću što nam je omogućio ovakvu obljetnicu. Komunikacija sa članovima u biti je svakodnevna, ali ono što je najbitnije, ona treba biti iskrena i to je jedina formula po kojoj mi u Posljemenu želimo zadobiti povjerenje naših građana. Što se tiče projekata, zapravo svi projekti koji su realizirani ili koji su u tijeku realizacije su dugogodišnji projekti gradskog zagrebačkog HDZ-a na inicijativu HDZ-a iz Posljemena. Mi smo stavili fokus da inzistiramo na onim projektima koji će podignuti kvalitetu življenja građana Podsljemena, s obzirom da broj stanovnika u Podsljemenu konstantno raste, a infrastruktura to baš i ne prati. Jedan od takvih projekata je izgradnja potpuno nove, moderne osnovne škole u Vidovcu. Drugi, dugogodišnji projekt gradskog HDZ-a je ambulanta u Gračanima, kojoj su radovi sada trenutno u tijeku. Treći projekt je izgradnja doma za centra za starije u Markuševcu. I tu bi se sad htio malo zaustaviti. Da li vi znate da je grad Zagreb propustio napraviti još jedan dom za starije na području grada Zagreba potpuno besplatno? Da, dobro ste čuli, potpuno besplatno. A znate zašto? Zato jer je grad Zagreb jedina županija, a znamo da grad Zagreb ima status županije, koja se nije prijavila na javni popust za na javni poziv za izgradnju i opremanje domova za starije, odnosno centara za starije. Znači, nesposobnošću gradonačelnika i njegove gradske uprave propustili su prikupiti za grad Zagreb do 6 milijuna eura iz sredstava koje je osigurala naša vlada na čelu sa premijerom Andrejom Plenkovićem iz sredstava Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Nemojte to zaboraviti, prije ovih izbora to treba govoriti. Znači, sve županije su aplicirale i povukle sredstva u vrijednosti od 2 do 6 milijuna eura. I još za kraj, na ono na čemu ćemo mi inzistirati, a za stanovnike Podsljemena je to jako važno, a to je obnova vrata Podsljemena, odnosno obnova tramvajskog okretišta Mihaljevac. Mi nemamo središnji trg, to je naše mjesto okupljanja, od tud mi idemo u grad, a i od tud iz grada dolaze kod nas na Sljeme i mislim da stvarno ono ruglo u gradu treba promijeniti, a ovi koji su na vlasti ni to nisu sposobni. Ali zato ćemo dogodine mi doći na vlast u gradu Zagrebu i to napraviti čim budemo u prilici. I još nešto za kraj, moram vam reći jednu specifičnost stanovnika Podsljemena. Mi gore sa sjevera grada volimo plavu boju. Znači, radujemo se pobjedama plavog Dinama, radujemo se pobjedama plavog HDZ-a, što znači da ćemo se ove godine puno puta radovati i bit će puno razloga za veselje. Hvala vam lijepo. Hvala. Gospodine Gačiću, HDZ-ov mandat gradske četvrti Maksimir pokrenuo je i realizirao mnoge projekte. Između ostalog, vijeće je sufinanciralo izgradnju nove osnovne škole Bukovac. Vidimo da se aktualna gradska vlast hvali rezultatima osnovne škole i druge javne infrastrukture. Što možete poručiti građanima? Hvala lijepo, lijepi pozdrav svima. Pa mogu im poručiti upravo ono što građani osjećaju, a to je da trenutno na vlasti u gradu Zagrebu jedna totalno nesposobna, neodgovorna, lažljiva i licimjerna vlast. A isti takav je nesposoban, neodgovoran, lažljivi i licimjerni gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Tomislav Tomašević. A što se tiče osnovne škole Bukovac, to je najočitiji primjerak. Dakle, 2017. godine gradska četvrt Maksimir izdvaja 13% iz svog proračuna, 1.300.000 kuna za izgradnju nove škole Bukovac.
vijećnik, sadašnji predsjednik gradske četvrti Maksimir iz Možemo je bio protiv izgradnje škole. 2019. godine zastupnici HDZ-a u gradskoj skupštini daju mandat 30 milijuna kuna za početak gradnje nove škole Bukovac. Gradonačelnik grada Zagreba, gospodin Tomašević, je bio protiv te škole. Prije 2 tjedna otvara se najmodernija, najveća škola i najveća kapitalna investicija u gradu Zagrebu, to je sam Tomašević rekao. Čovjek dolazi, ograđuje cijelu školu sa žicom, građanima ne dopušta da uđe u školu, ulazi unutra sa svojim zamjenicama i licimjerno otvara školu protiv koje je bio. Dakle, to je današnja vlast u gradu Zagrebu. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Gospodine Barišić, svi znamo da je Donji grad srce grada Zagreba. Molimo vas da nam prokomentirate trenutni prometni kaos, te iz vaše perspektive objasnite situaciju koja je zadesila naše ugostitelje u Donjem gradu. Hvala lijepa na pitanju. Na početku htio bih pozdraviti sve nazočne HDZ-ovke i HDZ-ovce i simpatizere koji su ovdje došli. Čestitao bih obljetnicu članovima svih organizacija gradske četvrti koji danas obilježavamo, pogotovo utemeljiteljima. I htio bih vas pozdraviti u ime predsjednika organizacije gradske četvrti HDZ-a Donji grad, Mateja Bagarića, koji je službeno odsutan. On je danas u Turskoj na olimpijskim igrama za gluhe i vraća se sutra sa zlatnom medaljom. Prenosim vam njegove pozdrave. Donji grad nije samo, on je naravno srce Zagreba, ali on je i ogledalo, on je izlog grada Zagreba. I taj izlog bi zapravo trebao izgledati puno bolje, puno ljepše i puno uređenije. Nažalost, problema je puno. Ono što mene osobno i naše građane možda i najviše smeta je upravo taj prometni problem. Dakle, ja sam se neki dan u 10 sati ujutro, dakle kad nije vrijeme kad ljudi idu na posao ili se vraćaju s posla, iz Krajiške ulice vozio na posao u kliniku Svjetlost u Heinzlovu 55 minuta. Dakle, siguran sam da svi vi koji ste u zadnjih pola godine ili godinu do danas se vozili po širem centru grada Zagreba, da ste vidjeli isti takav problem. Moje mišljenje je da je glavni uzrok tom problemu neselektivno zatvaranje nekih ulica u gradu Zagrebu, kao što je Masarikova, koja je ustoji poružnjena, iako jedna od najljepših ulica u gradu Zagrebu, zatim zatvaranje jedne trake u Deržićevoj ulici, kao i zatvaranje stare Vlaške, što je stvorilo veliki problem ljudima iz Podsljemena, Gornjeg grada, a onda posljedično i Donjeg grada. Naravno da mi jesmo za pješačke zone, da mi jesmo za biciklističke trake, ali ne možemo jednim potezom zatvoriti bitne gradske prometnice bez da smo napravili plan, strategiju kako kompenzirati zatvaranje tih prometnica. Jedna stvar još koja me jako smeta jeste izgled naših pročelja, dakle fasada naših zgrada koje su išarane, uništene, devastirane, koje su isto tako ogledalo našega grada. HDZ će se sigurno time pozabaviti. Spomenuli ste naše ugostitelje i obrtnike, imamo problem gdje su ugostitelji i obrtnici, ugostiteljima i obrtnicima povećana cijena najma čak i 4 puta pod ovom novom vlasti, pa su mnogi od njih bili prisiljeni zatvoriti svoje obrte i otići iz grada, što možete vidjeti u Vlaškoj ulici gdje ja živim, da je puno obrta zatvoreno. Ono što je dobro u Donjem gradu jeste kad šetate kroz Donji grad, da mogli smo vidjeti na ovom filmu, to su lijepe obnovljene zgrade, škole, vrtići, muzeji, zgrada državnog arhiva, crkve, ali moramo to napomenuti, to je jako bitno da je to obnovila Vlada Republike Hrvatske na čelu sa predsjednikom Plenkovićem. Dakle, moramo to... To je vrlo bitno ponavljati ljudima, ljudi to ne znaju. A to je jako bitan rezultat kojim se možemo ponositi. Zahvaljujući tim rezultatima i rezultatima Vlade Republike Hrvatske na drugim povijesnim ostvarenjima i zahvaljujući snazi ljudi, znači kad pogledate ovaj veličanstveni skup,
gdje su se skupili naši članovi, naši simpatizeri, i kad kod njih vidimo onaj isti plamen u srcu i žar u oku kakav smo vidjeli kod naših utemeljitelja prije 34 godine kada su stvarali HDZ, a kasnije državu u dane ponosa i slave, onda smo sigurni da sa tom sinergijom i zajedništvom moramo pobijediti na izborima. A sve ovo što je loše, o čemu smo mi pričali, to ćemo do godine popraviti kao gradski odbor HDZ-a zajedno sa predsjednikom Hermanom na čelu uz pomoć HDZ-ove hrvatske vlade kada dobijemo izbore i vratimo grad Zagreb HDZ-u, odnosno građanima grada Zagreba. Hvala. Hvala vam. Gospodine Bogdan, za kraj smo vama ostavili dvije teme. Gornji grad, srce obnove od potresa. Kako po vama teče dinamika obnove i koliko će promijeniti vizuru tog dijela grada? Hvala Ines. Sve vas lijepo pozdravljam. Dragi prijatelji, dragi gosti, dobrodošli na našu obljetnicu. Obnova od potresa je nešto što nas sa Gornjeg grada jako veseli. To je jedan projekt na koji smo jako ponosni. Andrej Plenković vratio nam je sigurnost. Bio je s nama prvi dan kad se desio potres. Obišao je s nama grad. Bio je naš najveći zagovornik u Briselu. Izborio je sredstva. Dok su druge stranke zagovarale nekakve konferencije, dok su se vezali lancima po trgu, on im je pokazao kako se u Briselu vodi politika. Izborio je velika sredstva, a ukupna sredstva bila su preko 3 milijarde kuna. Nakon toga što nam je gospodin Plenković vratio sigurnost, gospodin Bačić vratio nam je nadu, ubrzo je obnovu. Obnova je stavljena u petu brzinu, ne samo javnih objekata, nego i više stambenih objekata. To je nama bilo jako važno. A na kraju ministrica Obuljen vratila nam je optimizam. Ministrice, sav vaš rad koji ste radili vraća žile kucavice ovog grada, vraća nas društveni život. Svaka crkva, svaki muzej, svako kazalište koje ste obnovili, to je ono što vraća život gradu. Htio bih reći da je rezultat vlade Andreja Plenkovića to da je grad Zagreb danas jedno veliko gradilište. Gradi se škole, bolnice, vrtići, crkve. Nema mjesta na Gornjem gradu gdje se nešto ne gradi. Nema dijela kvarta gdje se nije nešto zakopalo, gdje nije neka dizalica. Htio bih samo reći da će Zagrepčani pamtiti tko je obnavljao i tko će obnoviti grad. I zbog toga vam svima koji sudjelujete u obnovi puno hvala. Hvala. Nismo se još dotaknuli jedne goruće teme za građane, a to je odvoz smeća. Do kada ćemo trpjeti opravdanja gradske vlasti za neizvršavanje obećanja oko ovog pitanja? Joj, Ines, pa po gradu se ne moramo prošetati bez da zapnemo za plavu vrećicu. Ta plava vrećica onda se raspe. Grad Zagreb, nažalost, nikada nije bio zmazaniji i prljaviji grad. Mi smo uvijek bili beli Zagreb grad. A sad smo, nažalost, po pitanju smeća jedno veliko ruglo. Ja se nadam da ćemo mi već na sljedećim lokalnim izborima preuzeti odgovornost i riješiti ključni problem, a to je otpad u gradu Zagrebu. I za kraj, molim vas sve da poručimo snažno našim oporbenim sada kritičarima i zastupnicima, da mi znamo šta su oni sposobni. Mi vidimo, vidjeli smo to smeće, vidimo da ne znaju, oni nemaju tim, oni nemaju ekipu, nemaju znanja, nemaju stručnosti rješavati probleme. A kako bi tek bilo da tako nestručni dođu na vlast u državu? To je jaka poruka koju moramo stalno ponavljati. Mi smo u gradu Zagrebu vidjeli što možemo od njih očekivati. Ne smijemo dozvoliti da nam se to prelije na državu i moramo osigurati da pobjeda bude definitivno pobjeda Andreja Plenkovića i Hrvatske demokratske zajednice. Samo da se nadovežem na kolegu našeg Luku. Jedna nova informacija, svi znamo za situaciju na Jakuševcu, međutim, novi Jakuševac niče u Čeretu. Dakle, u gradskoj četvrti Maksimir,
Građani se jako digli i očekuje se ogroman prosvjed sljedeću subotu. I ovo što je Luka rekao, dakle, nama se možemo, želi prikazati na političkoj sceni kao nova stranka. Oni nisu u ovim parlamentarnim izborima nova stranka. Dakle, oni su imali prigodu u ove 3 godine u gradu Zagrebu pokazati što mogu, a pokazali su ono što ne smiju. Tako da uvjereni smo u istinu da ćemo na čelu sa našim predsjednikom stranke ostvariti povijesni 3. rezultat na parlamentarnim izborima. Hvala. Hvala vama.